Ovi me oca i sina i duka svetog ame. Vjerovanje vjerujem u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje u Isusa Hrista, sina njegova jedinoga gospodina našega koji je začet po duhu svetom rođenu Marije djevce i muče po otpuncima Pilata raspet. Umro i pokupan sasana svakao treći dan uskrsne odmrti. Uzašao na nebesa sjedio desno Boga Oca svemogućega. Od ono će doći suditi žive i mrtve, vjerujem Duha Svetoga, u svetu crkvu katoličku, općinu sa sveti oproštenje, uskrsnuće tijela živ svjetski njame, za naše pokojnike i pokojne, za naše branitelje, Bog im da pokojnice. Znači, naš koji jeste na nebesi i sveti ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Da, Marija, milost puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvojih. Sveta Marija, Matko Božja, molite za nas grešnike, sada i na času smrti. Pokoj, ječi im, daruj im, Gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesi i sveti, ime tvoje dođi, kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdrava Marija, milosti puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvojih. Sveta Marija, Majko Božja, molite za nas grešnike, pokoj vječni im daruj im, Gospodine. Oče naš koji jesi na nebesi i svete, ime tvoje dođi, kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdrava Marija, milosti puna, Gospodi s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvojih. Sveta Marija, Majko Božja, molite za nas grešnike, sada i na času smrti. Pokoj vječni im daruj im, Gospodine. Duše svi vjerni i mirni pripočivali po milosti Božje, molite se kod što je spasen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sjećam se dobro, nažalost s tih dana kad su ovi ljudi stradali, a što je tu bitno reći, tu su civili, ljudi ničim izazvani, ništa nisu nikome krivi, ali nažalost ti planovi tih branitelja režima bivše sustava su svakako bili odlučili da se bore do kraja za očuvanje tog režima. I nisu prestali ni od ovakvih stvari što su radili tada. To je stvarno ružno bilo, baciti, niko se nije ni nadao da bi mogli, iako su neka ratna djelovanja već počela, ali ljudi se nisu nadali da će baciti bombe, granate usred grada, što je nevjerovatno bilo svima nama tada. Ali evo, to nas je još više tada uozbiljilo i da su ljudi poslije toga se još bolje organizirali u obranu ovih prostora i očuvanje slobode, i što smo i na kraju i uspjeli. A ovo moramo raditi da bi mladi znali šta je to i kako je to bilo prije tih 90-ih godina, da se prisjetimo i žrtava i vremena i tih događaja koji su se, evo, nažalost, dogodili i obilježili na ovim prostorima i ovaj put sa puno žrtava, a nažalost, kroz povijest Široki Brijeg i narodi iz ove Hercegovine dao je previše žrtava za
na čuvanje svoje slobode i identiteta i ostalo. Gradonačelniče, da li je ikada zatražena istraga vezano za taj zločin koji se dogodio? Naravno da je vjerovatno službe koje se bave s tim da su tražili. Sad, koliko je tu se napravilo, vjerovatno vrlo malo. Tako da, tu mi šta smo mogli, imaju službe koje se tim bave. A evo, ovom prilikom izražavam iskrenu sućut obitelji poginulih, kao sudionik tog vremena, znači čovjek koji je bio stanovnik ovog grada, znači niko od nas nije očekivao takav jedan atak, napad na civile, civilne objekte. To jutro, znači, je, ako se sjećam, za sve nas bilo veliko iznenađenje da je jedna vojska za koju su smatrali da je naša i zajednička, da ima takvu namjeru ubijati ljude nedužne koji su živjeli u svojim, odnosno u jutro samo, znači bili u svojim kućama i evo, mislim da je taj događaj pokazao nama i kakav će to biti karakter tog rata i da jednostavno smo se morali organizirati i poduzeti sve da zaštitimo naš narod od progona i ubojstava takve vrste.